Ja sam Mirjana, imam 67 godina, umirovljenica sam. Ne mogu žvakat sa mobilnom protezom koju sam dobila, nego moram miksati, moram sjeckati. Puno me čini nesretnom jer jednostavno nemam volju za ništa. Moj sin me prijavio i je vidio da sam se izolirala, da patim, da si delam tam nekakve papice, ko malo dijete i tako dalje. Vrijeme je da okrene novu stranicu u svojem životu. Po rješenje svojih problema gospođa Mirjana uputila se u Štimac centar dentalne medicine. Pacijentica je došla sa jednom željom kod nas u ordinaciju, a to je da se riješi svojih totalnih proteza. Ona ima potpunu bezubu čeljust i nosi gornju i donju totalnu protezu. Teško se smijat, jest, žvakat hranu. Tako da smo se u razgovoru sa njom i nakon detaljne dijagnostike odlučili za dentalne implantate. Kod pacijenata koji nemaju svoje zube, dentalni implantati su zapravo jedino rješenje da se nadomjeste zubi. Kod naše pacijentice smo se u ovom slučaju odlučili, obzirom da je kost bila vrlo dobra i volumen je bio dobar, za 8 implantata. I to 4 implantata u gornjoj čeljusti i 4 implantata u donjoj čeljusti. To je takozvana all-on-4 tehnika, to je jedna metoda ugradnje implantata kada možemo na samo 4 implantata napraviti fiksne zube. Nakon toga je pacijentica odmah otišla kod doktora protetičara koji je krenuo sa uzimanjem otisaka da bi se izradili fiksni privremeni zubi na tim implantatima. Unutar 24 sata pacijent koji je došao bez zub kod nas odlazi sa novim zubima. Nakon 4 mjeseca se naša pacijentica vraća u ordinaciju kada kreće izrada trajnih zuba. To se sastoji od nekoliko koraka, vrlo je brz postupak. Prvo se skidaju privremeni zubi, uzima se otisak za izradu trajnih zuba, mjeri se čvrstoća implantata i otisak odlazi u naš laboratorij. I taj cijeli proces je vrlo brzo gotov i pacijent odlazi sa trajnim lijepim zubima. Evo i konačnog rezultata. Novi blistavi osmijeh gospođi Mirjani vratio je davno izgubljen osjećaj sreće i veselja. Odlučila sam biti sretna. I to mi se jako dopalo i to mi se već vrti u glavi. Ovako je izgledala prije posjeta Štimac centru dentalne medicine. Proletilo je 4 mjeseca od onog dana kada smo Mirjani stavili u samo 2 sata 2 all-on-4, u svakoj čeljusti po 4 implantata. Čak smo uspjeli napraviti i fiksne privremene zube i zapravo je naša pacijentica ta 4 mjeseca proživjela kao da ništa nije ni bilo. Ona je imala fiksne zube, smijala se, jela. Danas je ova umirovljenica čini se sretnija nego ikad. Iza sebe je ostavila sve probleme koje je zbog manjka zubi imala kod hranjenja, govorenja, ali i one estetske prirode. Povećat ću si kvalitetu života. Kao prvo, nagradit ću se jednim lijepim, kratkim izletom. Na more, naravno.